Služeći se pravom što ga iznimno od pape dobio samo kralj Stjepan, da bez odobrenja Rima sam osniva na svom području biskupije, Vladislav je to ostvario na hrvatskom teritoriju, utemeljivši Zagrebačku biskupiju. U prikazu povijesti gradnje Zagrebačke katedrale sve su teze krenule iz istog dokumenta. Listina ostrogonskog nadbiskupa Felicijana iz 1134. godine. Prema imenima poznatih dostojanstvenika što se spominju u ispravi, povjesnici zaključuju da je biskupija osnovana oko 1094. godine. Vladislavova crkva bila je vjerojatno mala, jednobrodna građevina, koja je završavala polukružnom ili lomljenom apsidom. Nedvojbeno, prostor je s vremenom postao premalen, pa je crkva morala prepustiti svoju ulogu prostranijoj građevini. Pretpostavljamo da prostor te nove katedrale, koju smo nazvali pred Tatarskom, pokriva današnja katedrala od zvonika do svetišta. Velika trobrodna građevina s tri apside i zvonicima u pročelju morala je biti gotova potkraj 12. stoljeća, a prigrađeni prostor na južnoj strani nastao je na prijelazu 12. u 13. stoljeće. Ovako lijepa građevina održala se tek nekoliko desetljeća. Sredinom 13. stoljeća, provalom Tatara, bilježimo njezinu prvu veliku nesreću. Očekivali bismo da će zagrebački biskupi odmah započeti velikim popravcima katedrale nakon oštećenja koja su nanijeli Tatari. Tatari su progonili Belu IV. Kojim je odmakao u Dalmaciju, pa se nisu stigli zadržavati dužim rušenjima. Zato katedrala nije vjerojatno bila sasvim porušena, nego teško oštećena, prvenstveno požarima. Tradicija i brojni autori pripisuju biskupu Stjepanu II. Samo gradnju kapele u blizini katedrale, što je posvetio svom zaštitniku, svetom Stjepanu I. mučeniku. Timotej je konačno prvi biskup za kojega se svi slažu da je zaslužan pri gradnji katedrale. Nalazimo potvrdu da je on započeo obnovom katedrale u novom gotičkom stilu do temelja, a uspio je poduzeti i dio i završiti te opremiti različitim ukrasima i srebrnim predmetima. Zaključujemo da su za vrijeme njegova biskupovanja radovi toliko napredovali, prosljeđujući dalje južnim zidom. Nalazimo polustupove koji su od baze do kapitela imali isti profil snopa kao i gornji dijelovi stupova u lađi, pa može opet postaviti da su ti stupovi, kao i kontrafori što ih podupiru, te kao i donji dio kontrafora južnog zvonika, građeni u vrijeme biskupa Eberharda krajem 14. i početkom 15. stoljeća. Osim vrlo dojemljiva obujma lađe, raščanjene u gotovo tri jednako visoka prostora, na vrijeme praških majstora u Zagrebu nepogrešivo podsjeća još i 16 reljefa što s unutarnje i vanjske strane krase udubine prozora sjeverne lađe. Profinjenoj likovnoj kulturi biskupa Eberharda, najuglednije osobe u tadašnjoj Hrvatskoj, dodugujemo suvremenu zamisao dvoranske lađe katedrale i ovaj vrhunski izbor skulpture unutar praške škole, te pročelje katedrale sa začetkom južnog zvonika. Turska opasnost, njihove velike pobjede i naglo napredovanje turske vojske pretvorili su Hrvatsku u ratni tabor i veliko gradilište utvrda. U takvim nesigurnim prilikama nije se nastavilo gradnjom katedrale, nego graditelji prelaze na hitnije zadaće izgradnje zidina oko same katedrale, nakon što je već naselje Kaptol 1469. godine dobilo svoj pojas utvrda. Tako se smjena stilova odigrala u smjeni zadataka, od reprezentativnog sakralnog u gotici na nužni fortifikacijski u renesansni. Osnovni oblici fortifikacijske arhitekture ovog razdoblja jesu renesansne cilindrične kule, a one su bitno obilježje tvrđave katedrale. Zavještaj biskupa od 15. stoljeća nadalje da se izgrade zvonici, ta želja koja je pratila sve građevne faze, nakon prestaka neposredne turske opasnosti konačno se bliži ostvarenju. Posve neobične, ali iznimno značajne promjene izgleda katedrale zbile su se sredinom 17. stoljeća, i to na njezinu pročelju. S južne strane dograđen je masivan težak zvonik, a na samom pročelju velik portal. Iako istodobni, ti su zahvati nastali bez zajedničke pripadnosti jedinstvenoj zamisli. Zanimljivo je i to da je kamen od kojega je sagrađena najnovija verzija katedrale dovožen iz podnožja Medvednice, a u njemu se mogu vidjeti ostaci iz umrlih školjaka sačuvani u vapnencu.
Čitava je ova priča samo uvod u odgovor na pitanje zašto su tornjevi naše zagrebačke katedrale gotovo stalno skriveni željeznim konstrukcijama, neophodnim za postupak restauracije. To je zbog vapnenačkog sastava i porozne građe litotamnijskog vapnenca koji tornjeve katedrale čini podložnima kemijskom trošenju i mehaničkom razaranju. Zbog toga je proces obnove katedrale gotovo kontinuiran. To je zbog vapnenačkog sastava i porozne građe litotisak je.